Evo, danas se nalazimo u Domu za starije Centar u Zagrebu, gdje smo se okupili da pokrenemo veselo i zdravo manifestaciju Hrvatska volontira 2019. Jutro smo imali u gostima srednje škole, osnovne škole, tvrtke, domove, knjižnice, skloništa za životinje i tu stvarno, evo, ja mogu s ponosom reći da sve više građana Hrvatske volontira. Danas su nam se ovdje pridružili puno njih. Ono što je meni najradosnije su zabočki mališani koji su snimili himnu Samo ljubav biraj, zato volontiraj. Akcije se odvijaju u cijeloj Hrvatskoj. Evo, meni je najdraže nekako reći od istoka u Županji, Iloku, Vukovaru do Makarske, Omiša, Dubrovnika na jugu. Ova akcija je rezultat jedne duge i uspješne suradnje našega doma sa Volonterskim centrom Zagreb, s kojim na koncu sudjelujemo i aktivno radimo i u nekim projektima. Svake godine sudjelujemo u akciji Hrvatska volontira, najviše u organizacijskim stvarima. Ove godine sam radila i na promotivnim stvarima, znači na društvenim mrežama, na webu, objavljivanje i slično. I naravno uvijek sam na volonterskom doručku. Volonterska akcija se sastoji u tome da je u biti i dan škole i dan kvarta Borongaj i s obzirom da je ovaj tjedan volontiranja, mi kao udruga Oaza smo se uključili u tu volontersku akciju. Sa školom inače surađujemo 6 godina i provodimo volonterske aktivnosti danas ovdje. Motivirani nizom volonterskih aktivnosti koje smo provodili, a u želji da to unaprijedimo na strukturirani način, počeli smo 2015. godine suradnju s Volonterskim centrom Split i udrugom Mi, te proveli projekt Odgoj za volontiranje u osnovnoškolskim klupama. U manifestaciju Hrvatska volontira redovito se uključujemo i trudimo osmisliti uvijek nove i zanimljive aktivnosti, a osim učenika i roditelja uključujemo i ostalo stanovništvo otoka, posebno one iz poslovnog sektora. U ovoj godini smo proveli 3 aktivnosti u koje je sudjelovalo 6 obiteljskih gospodarstava s otoka. Ove godine smo htjeli malo drukčije osmisliti program, pa smo pozvali u pomoć članove Udruge Zvono i Udruge Lastovice i zajednički smo tjednima pripremali koreografiju i jednu prelijepu pjesmu kao spomena našeg Olivera Dragojevića, Vjeruj u ljubav. Koreografiju je pripremila naša volonterka Ana koja je došla iz Portugala. I Portugal je volonterio. Kortil uživo je začet negdje 2014. godine kad je Rijeka odlučila kandidirati se za titulu Europske prijestolnice kulture. I oko Galerije Kortil skupila se jedna poveća grupa udruga, umjetnika, autora, interdisciplinarnih autora, ne samo likovne umjetnosti, nego i glazbenika, dramskih, scenskog pokreta i ostalih, koji su pokrenuli tu jednu inicijativu projekta sa zajednicom. Dakle, sve te umjetničke kategorije
na neki način interpolirati u zajednicu i o neposredno okruženje Galerije Kortil. I zato se zove Kortil uživo. Mi volonterstvo vidimo kao jednu dobru priliku ne samo da pomognemo onima kojima je pomoć potrebna, nego da zapravo damo priliku i onima koji hoće obogatiti svoj život kao volonteri, da pokušaju i da vide koliko je to veliko zadovoljstvo i zapravo velika dobit. Pozdrav iz Zagreba, volontiraj i ti! I Šolta volontira. Pozdrav za Šolte! Pozdrav iz doma, Alfredo Štiglić Pula. Hrvatska volontira, uključi se i ti! Pozdrav iz Karlovca! Karlovac volontira! Ti da volontiraj! Volontiraj i ti! Pozdrav iz osnovne škole Delice.